Ljubav i poezija idu ruku pod ruku. Znaju to i u domu za starije kraj sveučilišnog kampusa koji su organizirali večer poezije. Naravno, ova manifestacija plod je suradnje s udrugama i samim korisnicima doma. Dokaz da poetska misao itekako živi u ovom domu su i dvije korisnice koje su čitale svoja djela. To je Zvijezdana Macura, njoj su već i objavljivane neke pjesme u drugim zbirkama poezije, i gospođa Katica Jonić. A ovamo ispred Kulture snova bit će Katica Protić i Ana Bašić također, i to su naše kolege koji će vjerovatno biti u ovom našem krugu Kulture snova, gospar Antun Anđelić, Ane Deranja, a večeras nam je i gost i Fani, odnosno čer Marijana Kondedović, koji su nedavno osnovali ovu udrugu Tri Dubrovkinje i ostali umjetnici. Moderno, brzo vrijeme ipak nije sasvim ugasilo poeziju. Ona je našla svoj prostor u svakodnevici. Prokaziva se kao odnos ljubavi prema podneblju u kojem živiš, prema majci. Znači, ona ima različite tematike. Ona je rodoljubna, ona je pejzažna, ona je... imate razne vrste, znači, kako sam rekla, već i ljubavne, ali i socijalna tematika također je zastupljena. Tako da u biti, umjesto da napiše pjesnik roman, on će možda u nekih 30 ili 25 redaka napisati cijeli roman. Korisnice doma su se pak kroz svoju poeziju uhvatile niza tema koje nas svakodnevno okružuju. Što je ljubav? To ne računam da mi se zbraja u pjesme. Onda bih pročitala jedno, dok sam bila u izbjeglištu, da kažem da čovjek, iako je u tuzi i na raspoloženju, ipak dobije inspiraciju u jednom momentu da se ne da i da ide dalje. Onda bih pročitala jednu koja mi je posvećena sinu, tu sam čitala jednom u drugi Lukernica, i zatim bi pročitala dvije ljubavne. Ljubav prema pisanoj riječi gospođu Zvijezdanu prati od mladih dana. Kao djevojčica sklanjala sam uvijek trčeći, i onda sam počela pisati dosta rano, još u osnovnoj školi. Išao mi je pismeni sastav na neko natjecanje, ali sam bila sklona više pjesmama. Motiv naše iduće sugovornice je, osim ljubavi i more, koje je jedna od sastavnica grada i života u gradu. O moru, o ljudima na moru, o barkama, i evo držim baš ovdje ovo da se malo prisjetim kako to izgleda, jer gdje ja stojim, to je peti neboder Gruž, vidim Grušku valu. Ko pogleda od ozgor Grušku valu, srce mu je ovoliko. I još posebno nedjeljom kad se upute jedrlice na ono malo na izlet, koda galebovi bijeli plove po površini mora, savršeno. Grijeh je zapravo ovaj prilog završiti bez stihova, jer poezija ulazi u nutrinu svakog pojedinca na onaj čist i nevin način. Ljubav je dobra želja, ljubav je iskrica veselja, ljubav je osmijeh lak, ljubav je pogled blag, ljubav je netko drag. Bravo. To je općenito.